Bilo je to 5. puta da se u Državnom arhivu obilježava i Međunarodni dan arhiva. Ovaj dan se proslavlja 9. lipnja, datuma do kojeg se došlo međunarodnom inicijativom. Svake godine organizira se i poseban program. Po preporuci i Hrvatskog arhivističkog vijeća i kolega iz Državnog arhiva u Zagrebu odlučeno je da ovaj puta bude tema povijesna fotografija kao dokument povijesni i da u tom kontekstu ili se organiziraju izložbe ili se organiziraju određene prezentacije fotografija koje su pohranjene u arhivu. Mi smo ove godine sudjelujemo sa 2 programa. Jedan je program izložba u našem odjelu u Požegi, upravo na temu povijest Požege u kontekstu povijesne fotografije. U Brodskom državnom arhivu održavalo se predavanje i projekcija dokumentarnih fotografija našeg grada kroz povijest pod nazivom Slavonski Brod na fotografijama. Puno toga je na fotografiji na neki način zabilježeno, a što nije i kroz neke dokumente i dakako da dokument u pisanom obliku i fotografija se sigurno jednog dana iz pera nekih povjesničara nadopunjuju, odnosno međusobno isprepliću. Do povijesno važnih fotografija dolazi se na razne načine. U prošlosti je bio čest slučaj preuzimanja cjelovitih fondova poput onoga Đure Đakovića, kojeg su između ostalog činile razne fotografije koje su većini bile nedostupne. Danas fotografije niču kao gljive poslije kiše. Svaki događaj se pa i ovdje u arhivu registrira kroz fotografiju. Međutim, drago mi je da je ustanovljena ta zbirka prije nas, koji sad radimo u arhivu, jer je svakome jasno da povijesna fotografija nadopunjuje puno toga što se zbivalo, a i netko je doista i vizualniji tip, a više vidi kroz fotografiju nego kroz dokumente, evo da se malo šaljivo izrazim. U svakom slučaju, na razne načine dolazimo do popunjavanja zbirke fotografije u arhivu, bilo kroz fondove koje preuzimamo, bilo kroz mogućnosti doniranja pojedinaca. Ukoliko neke fotografije sa sobom nose i financijsku vrijednost, dolazi do otkupa, no najčešći oblik je darivanje, pa se tako zbirke i popunjavaju. Ove godine nije organizirana posebna izložba povodom Međunarodnog dana arhiva, jer se u prostorijama Državnog arhiva već smjestila iznimno uspjela Sve to rock'n'roll, koja se također mogla razgledati. Pogled u prošlost kazuje nam kako Državni arhiv u Slavonskom Brodu postoji od 1959. godine. Već tada su osnovana i 2 odjela arhiva, jedan u Požegi, jedan u Novoj Gradiški. Jedno vrijeme je Požega bila izuzeta, bila samostalna tamo od 61. do 67. Sad je još uvijek u okviru Državnog arhiva u Slavonskom Brodu, ali postoje neke naznake, indicije, pokrenuta je procedura da se Požeški arhiv odvoji od Slavonskog Brodskog, a to je zapravo u kontekstu općenito organiziranja arhivske mreže, jer je trend u našoj službi da svaka županija ima svoj državni arhiv, ništa neobično, s tim što će Sabirni, odnosno odjel u Gradiški dalje ostati u okviru arhiva. O pisanim dokumentima se vodilo računa i prije 1959. pa je naš državni arhiv jedan od rijetkih u kojem postoje pisani dokazi o čuvanju značajnih spisa još iz 1304. godine i Požeškog Kaptola.